Majko, mi ti zahvaljujemo. Majko, mi te slijedimo. Tim riječima utisnitima na nadgrobnoj ploči groblja sjedišta družbe u Sittardu, časne sestre su jednostavno i jasno izrazile njihovu naklonost sljedbenica. Od tada je prošlo mnogo vremena i one su nedvojbeno nastavile sa zanosom i vjernošću putom koji je ona zacrtala. Sa vlastitim da na Božji poziv svaka kameličanka Božjeg srca Isusovog sažima skladno sve izraze u postojanju posvećene žene za jednu specifičnu misiju crkve, spasenje duša da bi ih se dovelo Božjem srcu. Budite majke, a ne učiteljice, napisala je jednog dana utemeljiteljica svojim časnim sestrama. Majke koje se potpuno žrtvuju za svoju djecu. Razmišljajte danju i noću o nazočnosti Boga i bdijte u molitvi. U tome se poglavito sastoji terezijska milost. U čežnji za spajanjem s Bogom preko jednog života u kojem su pristo stopljeni molitva, posebno ona kontemplativna, i apostolska služba u crkvi. U njezinoj posebnoj ljubavi prema križu, majka Tereza je duboko proživljavala to zajedništvo, ulijevajući s oduševljenjem kontemplativni duh Karmela u službi izravnog apostolata. Evo zašto su tijekom vremena njezine sljedbenice dodale skrbi za djecu nove oblike predanosti, sukladno s promjenama društva i mjesta na kojem su bila pozivana. Pomoć starijima, kateheze, kuće duhovnosti, pomoć u župama, misije,